Ja ću vam probati reći par riječi jezikom Hrvata Canberre, glavnog grada Australije, jer u stvari oni su me ovdje poslali da bi učestvovao s vama na prvom kongresu Hrvatske stranke prava. 25 godina ima kad sam napustio domovinu, odnosno pobjegao. Bio sam mali čovjek i takvi sam se i vratio. Ali koliko se sjećam sebe, i onda i sada sam bio ono o čemu ste vi danas ovdje govorili. Bio sam u svojim skromnim mogućnostima za nezavisnu državu Hrvatsku u svim njenim etničkim i povijesnim granicama.